Odjel za internu reviziju proračunskih korisnika pri Ministarstvu financija Srednjobosanske županije odnedavno vrši i reviziju onih općina koje nisu ispunile zakonske uvjete o utemeljenju vlastitih odjela interne revizije. Težište 2022. godine interne, našeg odjela interne revizije bila je revizija općina i to je po prvi put otkako postoji zakon o internoj reviziji. Ono što je karakteristično da je sve jedna naša općina u kantonu dobila negativno revizorsko izvješće. Dakle, tu u postupku interne revizije uočeno je niz nepravilnosti i neusklađenosti sa zakonskom regulativom i procedurama, dakle kontrolnim mehanizmima unutar općina. Nakon toga vlada izdaje preporuke općinama za otklanjanje uočenih nepravilnosti. 6 mjeseci bio je rok, zakonski rok za provođenje tih preporuka i ono što je donekle i alarmantno, da je vrlo mali, sad je znači izvješće za 3 općine, Dobretiće, Donji Vakuf i Bugojno. Slična je situacija i sa ostalim općinama, dakle vrlo mali broj preporuka je primijenjen. Znači, postuplo se po preporukama revizije i to je ono što zabrinjava i Ministarstvo financija, ali odgovorne osobe, znači, preuzmaju na sebe odgovornost ne poduzimanja nužnih mjera za primjenu nalaza interne revizije. Može li malo konkretnije, što općine krše? Pa vrlo mali, evo, vrlo mali broj općina, pa mogu kazati ni jedna naša općina nema uvedeno trezorsko poslovanje ili riznično poslovanje. Postupci primjene zakona o financijskom upravljanju i kontroli, znači, su skoro da i neotpočeti, i niz drugih nepravilnosti, neusklađenosti sa zakonima i o plaćama i naknadama i niz drugih zakona koji se primjenju, evo u ovom slučaju govorimo o općinskoj razini vlasti. Kako je ova aktivnost u povoju? Za sada nema sankcija prema općinama. Još uvijek se snima stanje u svih 12 srednjobosanskih općina, ali bit će ih ako se preporuke interne revizije ne počnu najozbiljnije shvaćati i prihvaćati.